Dobar večer. U uvodu izdvajamo. Veliki je petak, kršćanski spomendan Isusove muke i smrti. I ove godine na Veliki petak vjernici su pohodili križni put. Bili smo na Humu iznad Mostara i u Masnoj Luci. Hrvatsko državno izborno povjerenstvo prima liste i kandidature za parlamentarne izbore sve do ponoći. O turističkim potencijalima Novog Travnika kao budućeg grada razgovarali načelnik Stjepan Dujo i federalna ministrica okoliša i turizma Nasiha Pozdar. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Hercegovačko-neretvanske županije Mario Jurica o planovima za naš dnevnik. Veliki petak, kršćanski spomendan Isusove muke i smrti, slavi se u petak prije Uskrsa. Dio je vazmenoga trodnevlja koje ga čini s Velikim četvrtkom i Velikom subotom. Dan je to kada se kršćani diljem svijeta sjećaju Isusove teške i nasilne osude, muke i smrti na križu. Veliki je petak, ne zvone crkvena zvona, oltar je bez križa, oltarnika, svijeća, kako bi se što bolje istaknula Isusova muka i smrt. Veliki petak jedini je dan u godini kada se ne služi Euharistija. Vjernici dolaze u crkvu kako bi pristupili obredima i razmišljali o Isusovoj žrtvi. Na Veliki petak spominjemo se muke i smrti gospodina našega Isusa Krista, koji nas je na križu otkupio i spasio. Na Veliki petak su oltari u našim crkvama ogoljeni. Presveti oltarski sakramenat prenosi se na pokrajni oltar i tu tijekom dana vjernici dolaze i mole se svome gospodinu. Na Veliki petak župnici uglavnom zakazuju obrede u popodnevnim ili večernjim satima koji se sastoji od tri dijela. Služba riječi, klanjanje križu i sveta pričast. Služba riječi podrazumijeva čitanje biblijskih tekstova, a osobito je zapažena muka Isusova koja se čita po svetom Ivanu. I to vjernici zaista dožive u dubokoj svojoj pobožnosti, pa čak kane i koja suza iz vjerničkog oka. Poslije toga bude klanjanje Svetom križu, Veliki križ stavi se pred glavni oltar i vjernici pristupaju i iskazuju poštovanje križu Isusovu. Pa to vjernici kažu pučki ljubljenje križa. Netko se nakloni, netko pokloni, a većina dade poljubac križu Isusovu. I treći čin je sveta pričast. Ovih dana su se svi naši vjernici uglavnom ispovjedili, Bog im je oprostio, oni oprostili svome bližnjemu i onda svi pristupaju ovi sveti dana, a pogotovo na Veliki petak svetoj pričasti. I tako kroz ovo trodnevlje crkva se priprema za najveći kršćanski blagdan, blagdan Isusova uskrsnuća. Kod katolika post je obvezan na Veliki petak za sve osobe od 18 do 60 godina. Veliki petak dio je vazmenog trodnevlja kojega čini s Velikim četvrtkom i Velikom subotom. I ove godine na Veliki petak vjernici grada Mostara iz svih šest župa pohodili su križni put na brdu Hum. Vjernici su zajedno s braniteljima i pripadnicima oružanih snaga Bosne i Hercegovine predmolili pobožnost križnog puta predvođeni svećenicima, redovnicima i redovnicama. Dano opiši, spasitelja. Mnoštvo vjernika se i ove godine na Veliki petak kroz 14 postaja prisjetilo svih događaja Isusove muke i smrti. Stvarnost Kristove patnje čini pobožnost križnog puta izrazito važnom za kršćanski život, a križni put trebao bi pomoći svakom vjerniku da otkrije smisao svoga križa. Dok razmišljamo o Isusovoj muci i smrti, naravno da želimo s njime, s tom njegovom mukom i smrću sjediniti svoje patnje i križeve osobne, ali i našega naroda, ali i svijeta. Puno je tih nakana na koje bismo danas trebali moliti, puno je izazova u svijetu i vjerujem da će nam ova pobožnost pomoći da se dostojno pripravimo za svetkovanje Uskrsa.
Pobožnost križnoga puta trebala bi naći mjesta u našim vjerničkim životima, a u mnogim se našim krajevima, pa tako i u Mostaru, već više od 20 godina vjernici okupljaju na molitvu križnoga puta. Prolazim samo mali dio Isusovog puta, zbog toga ide. Nisam baš svake godine, nisam mogao iz zdravstvenih problema, ali to mi je ovdje doći, to je želja i to mi je zadovoljstvo kad dođem ovdje. I baš mi se veseli što veliki broj ljudi, omladine, kad sam došla do ovdje, vidjela sam ton omladine da s Rusacima da ide. To me baš veseli da u ovom gradu da se ostalo pri vjeri i duhovnosti i za ovaj veliki petak. Upravo tako, sve veći broj mladih obitelji s djecom svjedoče vjeru u javnosti i toga se ne stide. Cilj im je da svojoj djeci usade kršćanske vrijednosti. Ovo čekamo cijelu godinu, nekako je, ne znam, nekakav poseban osjećaj proći kroz sve postaje, popet se na hum, pred križ, za nas to, ne znam, cijelu godinu čekamo to. Idete obiteljski? Da, idemo obiteljski, nas petero, ja, supruga i tri djevojčice. No, isto kao što su roditelji prenosili na mene i moga brata, tako se ja trudim da u što boljem svjetlu i što više približim svoju djecu, dragom Bogu. I dan kada je Isus otišao na križ za sve nas i putem tog križa nas spasio. Nastavimo kroz svjedočenje te, znači, vjere sa obitelji, to podržavati i svake godine, onaj, zadnji 20 godina koliko smo u braku, idemo na brdo Hum. Nakon križnog puta na brdo Hum u mostarskim župama se održavaju obredi Velikog petka, koji se sastoje od službe riječi, obreda ljubljenja križa i obreda pričesti. Sve je usmjereno na dolazak nedelje, koja je označila pobjedu života nad smrću. Masna Luka kao dio Parka prirode Blidinje postala je privlačno mjesto osobama željnima i duhovnog odmora. Franjevačka kuća molitve kroz godinu nudi brojne programe, a ovog proljeća po prvi puta su organizirali obrede Velikoga tjedna. Naša ekipa ih je danas posjetila te zatekla mnoštvo ljudi koji su se pridružili ovoj ideji. Svatko traži svoj duhovni poticaj. Neki ga pronalaze u miru i ljepoti planinskog okruženja Masne Luke i Franjevačke kuće molitve, gdje svećenici gaje poseban pristup, možemo slobodno reći, pristup cjelovite obnove čovjeka. U Velikom tjednu, bez organiziranih dolazaka i grupa, ali uz prigodan vazmeni program. Stigli smo sa čerkom i sa Zavom. Što za vas znači Veliki petak? Sve mi znači. Sve mi znači. Sve i sve. Etate. I misa i Veliki petak i sve. I doček uskrsa, uskrsnuće, sve najbolje. Branko, ti si prvi put ovdje? Ja. Zašto ste došli? Tako, za Veliki petak malo se pomoliti Bogu i tako. Sa obitelji si tu? Ja. Na sreću vrijeme nije pokvarilo planove. Put križa je počeo u 12 sati kod crkve Gospe Snježne na Barzonji, kod jezera, zatim se pješačilo do Masne Luke protupožarnim putem preko Borićevca. Uz molitvu kod improviziranih postaja puta križa, hod je trajao oko 3 sata. U crkvi, čitanje muke po Ivanu, ljubljenje križa i sveta pričest. Ispostiš je. Prvi put na Veliki petak, ali često dođem ovdje na misu. S kim si danas došla? Sa roditeljima i rodicama. Evo, jako zanimljivo, jedna pozitivna stvar, evo, s te neke vjerske strane i u pogledu možda i čak na kraju dana, možda malo nije umjesno reći, na kraju dana i vjerskog turizma ovdje u prostoru Parka prirode Blidnje, recimo, jako zanimljivo i jako ima tu jednu duhovnu dimenziju, taj čitav put od nekih 11-12 km od crkve Gospe Snježne s Barzonje ovdje, crkve Svetog Ilije u Masnoj Luci. Jako zanimljivo, ja se nadam, bilo nas je danas oko 250, ja se nadam dogodine čak možda i duplom broju. Dodajmo, sutra uskrsno obdijenje kreće u 20 sati, a u nedjelju na sami dan uskrsa misno slavlje u 10 sati. Najbolji opis su dali sami svećenici. Ovi dani neka nam budu dani mira i povlačenja iz buke. Blidinje se pomalo budi iz zime i čeka vas za vaš odmor u molitvi s Gospodinom. U nastavku dnevnika i o ostalim aktualnostima, Narodna skupština Republike Srpske noćas je usvojila nacrt izbornog zakona RS-a, što je prijedlog narodnih zastupnika skupštinske većine. Nacrt je upućen na javnu raspravu koja će biti provedena u roku od 15 dana, a odluka o usvajanju nacrta izbornog zakona Republike Srpske donesena je nakon što je visoki predstavnik Kristijan Schmidt
nametnuo izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Pošto je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik zbog intervencije visokog predstavnika u izborni zakon najavio moguću rekonstrukciju državne vlasti u kojoj bi umjesto stranaka trojke ušla SDA, oglasio se i predsjednik te stranke Bakir Izetbegović. Poručio je kako Dodik nudi destrukciju koju oni neće prihvatiti, a naveo je i kako Šmitova odluka neće zaustaviti europski put Bosne i Hercegovine. Sve što znači destrukciju, sudar sa međunarodnom zajednicom, udar na ustavno-pravni poredak, kočenje, blokade, SDA neće prihvatiti. Eventualno neku konstruktivnu rekonstrukciju koja bi značila ubrzanje, napredak Bosne i Hercegovine na euroatlantskom putu bi naravno prihvatili. A ne bi rekao da Dodik to nudi, mislim da upravo nudi destrukciju. Ne bi rekao da se završava, mislim da se ubrzava. Nažalost, to je morao da uradi visoki predstavnik, ali bolje i tako nego nikako. 15 godina se skanjujemo oko te stvari, da dođemo do feri poštenih, u stvari do poštenijih izbora. Ovo je sad jedan korak, nažalost, samo je na pilot projektu, neće zahvatiti cijelu Bosnu i Hercegovinu. Ali mislim da je to jedan važan korak naprijed koji će jako suziti prostor manipulacijama i krađama na izborima. I oni koji su protiv toga i koji nisu bili zainteresirani, koji su 15 godina to kočili, su sad konačno izašli pod ovaj reflektor. Među njima i HDZ Bosne i Hercegovine. Naravno, od početka HDZ, HDZ nisu... a onako mudro i trojka, znate. Nešto se dogovore u Bakincima da će on to same, dobro znaju da neće same, pa onda obore ovaj zakon koji je bila predložila SDA, koji je skoro identičan sa Šmitovim. I izaslanik u Domu naroda Federalnog parlamenta Iz naroda i pravde Aljoša Čampara prokomentirao je kako zakon prihvaćen u Republici Srpskoj neće moći biti proveden. Burne su vjerovatno zato što ga je nametnuo visoki predstavnik. Dakle, ne bi bile burne da su se političke stranke dogovorile i same one donijele izmjene i dopune što se tiče integriteta izbornog procesa. I mislim da smo to trebali uraditi, mislim da smo to mogli uraditi. Onda neko kroz te izmjene i dopune zakona koji se tiče integriteta izbornog procesa hoće da provuče neke druge stvari, kao što je, na primjer, samo izbor hrvatskog člana predsjedništva, na što apsolutno mi nismo mogli pristati. Jednostavno smo to rekli u samom startu, bez implementacije presude i Sejdić-Finci, bez promjene Ustava Bosne i Hercegovine, bez otklanjanja te diskriminacije, ne možemo razgovarati ni o kakvim drugim izmjenama. Nadležnost za donošenje izbora zakona, izmjena i dopuna u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Tako da će taj biti poništen. Na upit za komentar o usvajanju nacrta izbornog zakona Republike Srpske iz OHR-a, odnosno iz ureda Kristijana Šmita, su istaknuli kako je visoki predstavnik svojim angažmanom osigurao uvjete za fer i transparentne izbore kako bi građani mogli biti sigurni da njihovi glasovi vrijede. Ovdje je riječ o interesu građana ove zemlje jer oni imaju pravo na potpuno demokratske izborne standarde. Nedostatak kritike na račun sadržaja izmjena i dopuna izbornog zakona, čak ni među onima koji se ne slažu s njihovim donošenjem, to samo dodatno potvrđuje. Još uvijek postoji prostor da domaće vlasti napokon djeluju. Visoki predstavnik podsjeća kako su 18. listopada prošle godine, već tada manje od godinu dana prije izbora, veleposlanici zemalja članica Upravnog vijeća za provedbu mira u svojoj izjavi pozvali tijela vlasti da osiguraju da se lokalni izbori 2024. godine održe uz poboljšanu transparentnost i integritet tako što će usvojiti izmjene i dopune izbornog zakona u skladu s međunarodnim standardima o transparentnosti, integritetu izbornih procesa i pozitivnim primjerima iz prakse koji se odnose na demokratske izbore, kao što su jasno i više puta preporučili iz Ureda za demokratske institucije i ljudska prava OESS-a, GRECO-a i Venecijanske komisije Vijeća Europe, navode iz OHR-a. Dodaju kako su veleposlanici zemalja članica Upravnog odbora Vijeća za provedbu mira naglasili kako bi građani trebali imati povjerenja u izborne sustave, u dosljednu primjenu proceduralnih zaštitnih mehanizama, kao i u tajnost glasovanja.
Hrvatsko državno izborno povjerenstvo prima liste i kandidature za parlamentarne izbore sve do ponoći. Dolazak je najavilo 24 predlagatelja, među njima HDZ, SDSS za 12. manjinsku jedinicu, Stranka Možemo, Radnička fronta, Pravedna Hrvatska, Socijaldemokrati, dvije pravaške stranke i jedna pravaška koalicija, Umirovljeničke stranke i tako dalje. Posljednja je predaju liste za 21 sat i 30 minuta najavila Agrarna stranka Pokret za hrvatsku poljoprivredu, Akcija za promjene. Liste smo predali kao koalicija Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatske socijalno-liberalne stranke, Hrvatske demokršćanske stranke, Hrvatske narodne stranke i Hrvatske stranke umirovljenika. Dakle, sve naši partneri s kojima smo surađivali u proteklom razdoblju ostvarili sjajnu suradnju, zajedničko definiranje prioriteta kroz programe vlade u proteklih 8 godina, a ujedno smo dogovorili i suradnju sa zajedničkim kandidatima na ovim listama za izbore za Hrvatski sabor. Ta suradnja zajedno sa predstavnicima nacionalnih manjina osigurala je Hrvatskoj ključni preduvjet svakog gospodarskog napretka, socijalne sigurnosti i međunarodnog pozicioniranja, a ona je vrlo jednostavna poruka političke stabilnosti. Analisti za 11. izbornu jedinicu imena su iz Bosne i Hercegovine. Nacionalni odbor HDZ-a predao je danas liste za parlamentarne izbore Državnom izbornom povjerenstvu Republike Hrvatske. Već od ranije je poznato kako je nositelj liste za 11. izbornu jedinicu Zvonko Milas, dosadašnji državni tajnik Ureda za Hrvate izvan domovine i ratni heroj Vukovara. Na listi su i hrvatski saborski zastupnici iz prošlog mandata koji dolaze iz Bosne i Hercegovine, Ljubušak Nevenko Barbarić te Kreševljak Radoje Vidović. Preostala imena s liste za 11. izbornu jedinicu su Dario Pušić iz Mostara, Jasna Vojnić iz Subotice, Čitlučanka Vlatka Martinović, još jedna žena na listi je iz Posavine Ana Andrić iz Odžaka, zatim Livnjaka Ante Omazić, Nataša Pavić iz Tuzle, Ivan Gugan s prebivalištem u Mađarskoj, Danijela Miloš iz Sarajeva, Ljubomir Majdančić iz Banja Luke, Veselko Jovanović iz Njemačke i Rajka Đerek Mikulić Imoćanka udana u Grudama. O turističkim potencijalima Novog Travnika kao budućeg grada danas su razgovarali načelnik općine Stjepan Dujo i federalna ministrica okoliša i turizma Nasiha Pozder. Posjetili su i nekropolu Stećaka Maculje, nacionalni spomenik Bosne i Hercegovine pod zaštitom UNESCO-a. Od 9 nacionalnih spomenika u Novom Travniku s naglaskom na spomenik pod zaštitom UNESCO-a nekropolu Stećaka u Maculjama na Rostovu, načelnik općine Stjepan Dujo danas je kao domaćin razgovarao sa federalnom ministricom okoliša i turizma Nasihom Pozder. Riječ je o turističkim potencijalima općine koji će trebati infrastrukturno uređenje, a pomoć očekuju s viših razina vlasti. Kroz federalne razine vlasti, kroz prijavu na buduće javne pozive koje će raspisivati Federalno ministarstvo turizma i okoliša, gdje ćemo mi aplicirati sa našim projektima uređenja spomenika na Smrikama, uređenja spomenika pod UNESCO-om zaštitom na Maculjama. Dakle, onoliko koliko mi kvalitetno pripremimo projektnu dokumentaciju, koliko osiguramo sredstva u vlastitom proračunu, toliko možemo očekivati kao i niz drugih projekata koje mi apliciramo prema vladi federacije, da ćemo dobiti potporu i resornog ministarstva. Prva službena posjeta Novom Travniku i evo upravo je gospodin načelnik rekao ono što jeste na lokalnim zajednicama jeste da kažu šta su njihove stvarne potrebe. Mislim da zaista imate šta da ponudite i ministarstvo će onoliko koliko je to u mogućnosti odgovoriti na zahtjeve iz ove lokalne zajednice. Ja se nadam da su projekti spremni i da ćemo svi uskoro moći vidjeti rezultate tih projekata. Ministrica Pozdar je upoznata i kako Novi Travnik očekuje odluku vlade, a potom i parlamenta o statusu grada. Po njenim riječima, općina je to koja po tom pitanju ispunjava sve uvjete i ima što ponuditi. U novom sazivu vlade Hercegovačko-neretvanske županije na čelu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede je Mario Jurica. Za naš program govorio je o urađenom u proteklih nekoliko mjeseci, kao i planovima za predstojeće razdoblje. Kako bi ministarstvo dobilo uvid u stanje na terenu s područja poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva u Hercegovačko-neretvanskoj županiji, proteklih nekoliko mjeseci resorni ministar Mario Jurica posjetio je sve općine i gradove ove županije. Najvažniji programi
za jedinice lokalne samouprave je program utroška sredstava od vodnih naknada. Kroz te projekte mi radimo projekte kanalizacijskih sustava. U dogovoru s načelnicima i gradonačelnicima dogovorili smo prioritete. Dosadašnja praksa je bila da se zauzme stav više projekata, ali pošto su to projekti dugotrajni projekti, htjeli smo staviti aspekt da se uzme jedan projekt i da se on završi u tekućoj godini, tako da nemamo rezerviranja sredstava u narednoj godini. Prioriteti u mandatu, istaknuo je Jurica, će biti. Prioriteti su podizanje sredstava što se tiče programa utroška novčanih sredstava u poljoprivrednoj proizvodnji. Trenutno smo na rangu prošlogodišnjem. Nadamo se da ćemo u budućem periodu kroz rebalans dignuti ta sredstva pored sredstava utroška sredstava u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji. Mi imamo i program utroška od promjene namjene zemljišta. Na taj način želimo poljoprivrednike dodatno financirati i motivirati na bavljenje poljoprivredne proizvodnje. U tom programu mi trenutno na raspolaganju imamo oko 1.500.000 maraka. Dio sredstava ćemo ići preko jedinica lokalne samouprave za rekultivaciju, to jest promjenu namjenu zemljišta, koje ćemo u daljnjem periodu nuditi poljoprivrednim potencijalnim poljoprivrednim proizvođačima da dođu na već uređeno i spremno zemljište za obavljanje poljoprivredne djelatnosti. Program će se, dodao je, odnositi i na navodnjavanje, koje je prioritet u nekoliko općina, osobito u Čitluku. Ovom mjerom poljoprivrednicima će se olakšati navodnjavanje njihovih poljoprivrednih površina. Sutra u 16 sati u sklopu 24. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine sastaju se dvije momčadi na vrhu ljestvice. Vodeći borac dočekuje Zrinski. Mostarci trenutačno zaostaju velikih 12 bodova, te će u sutrašnjem derbiju pokušati smanjiti zaostatak i nastaviti svoj novi niz pobjeda protiv momčadi koja u prvenstvu do sada ima jedan poraz. Utakmicu je najavio trener gostujuće momčadi. Pa stanje je puno bolje nego što je bilo. Mislim da su neki igrači su se oporavili, ali još nisu možda za 90 minuta, tako da svi smo na okupu. Jedino Ivančić, nećemo da uzmemo rizik zato što sljedeća pobjeda, recimo sjutra da igra, koštala bi nas do kraja prvenstva. Mislim da se on vraća u ponedeljak i naravno Abdulrahim i novi igrač koji treba još papirološki da sve završimo da bude član, potpuni član ekipe. Momci treniraju stvarno dobro, sve ide kako treba. Mi znamo da sutra igramo protiv prvoga na tabeli, da utakmica puno znači, donosi puno toga. U igri je još 30 bodova, pobjedom sutra približava se, postaje interesantnije. Mi imamo da igramo za mnoge stvari, imamo seriju utakmica koje su mnogo važne za nas i možda i krucijalne za čitavu sezonu. Tako da na taj način smo se ispremali, a vidjet ćemo sutra kako će to izgledati. Najbolja bosansko-hercegovačka skijašica Elvedina Muzaferija na konferenciji za medije u Sarajevu rezimirala je svoju najbolju sezonu u svjetskom kupu u karijeri. U protekloj sezoni nastupila je na završnici svjetskog kupa u disciplinama superveleslalom i spust. Istaknula je kako je za cilj imala plasman među najboljih 30 skijašica u jednoj od disciplina, a na kraju je sezonu okončala na 23. mjestu u superveleslalomu i 24. u spustu. Zaista sam ponosna što mogu da ostvarim ovakve rezultate za svoju državu i da dajem podsticaj mlađim generacijama i da zaista je moguće ostvariti ovakav jedan rezultat i u zimskim sportovima, iako dolazimo iz zemlje u kojoj nemamo, nažalost, uređen sistem, ali nadam se da će se to sve promijeniti i da djeca koja dolaze iza mene, skijaši, da će imati puno bolju podršku. Mi smo ponosni na cijelu sezonu koju je napravila i ostavila Elvedina iza nas. 151 bod u svjetskom kupu nije mala stvar. Bilo bi ih više da nije bilo odgođenih trka, ali da se vratimo na neki početak sezone
koji nije bio baš idealan zbog nekih padova i zakašnjenja sa priprema u Južnoj Americi, gdje se nadamo da ovu sljedeću godinu nećemo zaostati i zaboraviti ovo što se prije dešavalo. Toliko u Dnevniku. Nadam se kako ćete vikend provesti u najdražem i najboljem društvu. Srdačan pozdrav!